da, prvi je dan školske godine. A kako bi djeca nadoknadila gradivo propušteno u toku prethodne dvije godine, Zavod za školstvo preporučio je direktorima osnovnih i srednjih škola da organizuju časove dopunske nastave za sve đake i to od ovog samog početka nastavne godine. To je samo jedna od smjernica koje su iz Zavoda upućene upravama vaspitno-obrazovnih ustanova kada je riječ o početku nove školske godine. Ovog jutra ćemo malo detaljnije se zapravo upoznati sa smjernicama koje govore o dopunskoj nastavi. Naša gošća tim povodom je gospođa Bojana Menezić iz Zavoda za školstvo. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala što ste nas pozvali i što sam u nekom neformalnom razgovoru saznala da će ovih sat vremena biti predviđeno upravo, odnosno posvećeno početku nastavne godine i što je baš danas Zavod za školstvo, odnosno ja kao predstavnica da pričam o smjernicama, a i prosto da budemo tu kao podrška i djeci i nastavnicima. Tako da negdje smo onda tu na istom zadatku. Evo i prošle sedmice smo naravno imali brojne teme kada je riječ o početku školske godine. Evo kada je riječ o ovim preporukama o dopunskoj nastavi, da, Zavod je izdao dosta preporuka, dosta smjernica. Jedna od ovih je, kao što sam i kazao u najavi, smjernice za dopunsku nastavu. Razlog je jasan, čini mi se svima već, da prosto u protekle dvije godine zbog pandemije propušteno je mnogo. Tako je. Hvala što ste lijepu najavu napravili i što ste dosta dobro upućeni. Zapravo, Zavod za školstvo je poslao smjernice osnovnim, srednjim školama i predškolskim ustanovama, a u tim smjernicama nema apsolutno ništa novo što nastavnici već ne rade i ne primjenjuju. Ove smjernice su samo jedan vid podrške. Dopunska nastava je obavezna, zakonski je predviđena i nastavnici to realizuju. Ja sam u odsjeku za utvrđivanje kvaliteta, obilazim škole sa kolegama i vjerujte mi da ne postoji jedna škola u Crnoj Gori koja dopunsku nastavu ne realizuje. Ne možda i svih nastavnih predmeta, ali ne postoji škola koja ne poštuje ove sad već smjernice, kako smo ih nazvali, tako da dopunska nastava nije novost. Ono na čemu je Zavod insistirao i prepoznao kao obavezu da se ovim smjernicama pošalje podrška i da dopunska nastava se naravno nađe tu, ne da bude obavezna za sve učenike kojima to možda nije potrebno. Ali mi moramo da vodimo računa o djeci iz osjetljivih grupa, mi moramo da vodimo računa o tome jer znamo koliko je zapravo ovaj prethodni period donio sa sobom nedostataka koje ćemo osjetiti tek sad kad krenemo ponovo u nastavnu godinu. Zato je i jedna od preporuka da se postupno krene u rad, da se svoj djeci pruži podrška, za što sam sigurna da će nastavnici i da rade. Ogromna podrška je potrebna i nastavnicima. I kad pročitate smjernice Zavoda za školstvo, ono što mene i kao zaposlenog raduje, što je fokus na saradnji. Kada se pominje pedagoško-psihološka služba, pominju se i nastavnici. Pominje se autonomija nastavnika. Bez obzira što mi znamo da predočimo nešto što nastavnici inače rade, ali smo tu da im kažemo da oni imaju autonomiju, da oni najbolje znaju sa čim raspolažu, sa kim sarađuju u okviru tih zidova učionice, da jedino oni znaju koji je to nivo znanja svakog učenika ponaosob, te će na osnovu toga ta nastava dopunska ili kako god je ko zvao biti i realizovana. I, naravno, dostupna djeci i prosto planirana sad od septembra. Lijepo je znati da Zavod daje podršku kada već pominjete autonomiju, jer imali smo toliko puta teme gdje se upravo ukazivalo na nepostojanje te autonomije i jedne vrste nezavisnosti onoga koji predaje, kao što je to možda bilo nekad. Ali to je tema koja bi se mogla
negdje razvijati nekom drugom prilikom. Da, dopunska nastava, kao što ste sada na početku kazali, nije ništa novo. Dakle, nije novost, nešto što se dešava, ali kada kažemo da treba da nadomjestimo ono što smo propustili prethodne dvije godine zbog korona, da to dobija težinu, pa smo mogli čuti neke komentari roditelja, pa da li će škola sad da se realizuje i subotama i tako dalje, ili će to biti u sklopu radnih dana. Kako je to zamišljeno? Imate li vi te informacije? Sad ću da vam kažem. Zavod za školstvo je potpuno, svi smo mi svjesni da svaka škola ne raspolaže istim, čak ni prostornim kapacitetima. Vidim da se u posljednje vrijeme o tome priča i treba da se priča, jer svi zajedno moramo graditi bolju budućnost. A kako ćemo ako djeci ne ponudimo ono što im zaista treba? Međutim, ove prethodne dvije godine su nas dosta toga naučile. I da mi je neko rekao da ću postići sve za ove dvije godine ono što sam inače radila, a možda i nije bila moja obaveza, međutim, kao čovjeka jeste. Znate da su snimani časovi, znate da smo svi zavoda učestvovali u procesu realizacije projekta Uči doma, da smo radili bukvalno 24 časa. Znam da se o tome imalo priča, jer nastavnici su bili izloženi i treba da su izloženi i treba da budu pohvaljeni i Zavod za školstvo u svakom momentu im pruža podršku. Međutim, pričali smo o digitalnoj pismenosti, o vještinama. Pa iskreno da budem, iznenađena sam koliko su nastavnici prevazilazili poteškoće, jer od samog početka do kraja tu je napredak bio nevjerovatan. Tu je bila i podrška Ministarstva prosvjete, podrška Zavoda za školstvo. Sve ono što je bilo neophodno za realizaciju nastave u mjeri u kojoj se to moglo u ovim okolnostima koje su nas našle, mi smo bili tu. E sad smo također u novim okolnostima. Također imamo jedan početak, ponovo ga imamo, jer danas, kažemo, kreću prvaci u školu. Ali danas možda po prvi put kreću i djeca koja idu u drugi razred, u treći razred. Vjerovatno su jako malo vremena proveli fizički u učionici. Vjerujte da najviše treba raditi na socijalizaciji djece, na strpljenju, na druženju, na svemu onome što možda u samim udžbenicima i ne piše. Neki od njih će po prvi put imati čas od 45 minuta. Tako je, tako je. Sama ta promjena, to je recimo ovdje stavka, to je samo činjenica, nije smjernica. Časovi traju 45 minuta. To je dovoljno da promjena bude osjetna i đacima, a bogami i nastavnicima. Dakle, dopunska nastava će se realizovati, sve škole su obaviještene, dakle nema na današnji dan da je neko neobaviješten. Tako je, naravno da nema, iako smo imali probleme. I uprave škola će odlučiti kako će organizovati to. Tako je, naravno, naravno. Škole zapravo organizuju nastavu, prave raspored u skladu sa svojim mogućnostima, sa prostornim kapacitetima, tako da je školama prepuštena organizacija u potpunosti. Ima li nešto tih smjernica, bar jednu ili dvije stavke koju biste onako apostrofirali, koja je značajna upravo zbog ovoga o čemu govorimo? Bio je to jedan vrlo turbulentan period i sjećamo se, prosvjeta je prva sa Uči doma pokrenula nešto što se zove online i znamo koliko je to bilo teško i za ove dvije godine toliko smo informisali o tome i imali predstavnike prosvjetara, pričali sa svojim iskustvima i sigurno to nikada neće zaboraviti za svog radnog vijeka. Vjerujte da ne. Da, apsolutno. Dakle, imate li nešto apostrofirati što je onako ključno, čega bi se svi možda striktno trebali držati, a ostalo možda da eto budu varijacije? Znate kako, nije da me niste zatekli pitanjem, ali sad ako bih prelistala sve ove smjernice, ne postoji ni jedna koja je važnija od druge. I vjerujte da tu kad bi se krenulo što sve treba nastavnik da radi, tu bi bio spisak itekako dugačak. Ono što je najvažnije, to je saradnja. Saradnja pedagoško-psiholoških službi sa nastavnicima, sa roditeljima. Tu su nam i djeca sa posebnim obrazovnim potrebama o kojima
i te kako treba voditi računa. Koleginica Anita Marić, savjetnica za inkluzivno obrazovanje, je bila gost u vašoj emisiji i pričala upravo o tome, ali nikada nije višak informacija i treba zaista ponavljati, pogotovo kad su djeca iz osjetljivih grupa u pitanju. Kada govorimo o smjernicama za osnovne i srednje škole, pomenuli ste također na početku, tu su smjernice i za javne predškolske ustanove. Također se propustilo, znamo koliko je bilo možda i zatvaranja zbog pandemije. Pa, te 2020. kad se sjetimo, vrtići nisu radili mjesec, možda i dva neki i tako dalje, sve to negdje propušteno. Tako je. Vjerujte da mi sada, tek će nam vrijeme pokazati koliko smo mi izgubili, koliko smo propustili zapravo. Ali snaga, volja, znanje, upornost i saradnja roditelja, vaspitača, nastavnika, pedagoško-psiholoških služba, mislim da ćemo mi uspjeti da prevaziđemo sve ono što su nam ove dvije godine ostavile kao pečat. Zaboraviti nećemo, ali mislim da imamo snagu i potencijal da prevaziđemo sve ono što ono stanje koje nas je zadesilo i atmosfera koja je možda još uvijek nije ona koja će biti, nadam se, za mjesec, dva, tri, kad djeca uplove u nastavni proces kao nekad. Na neki način možda sve se kreće iz početka, što bi se reklo, ali nakon one 2020. onda ćemo sve sigurno uspjeti. Bojana, hvala vam puno za ovo vrijeme. Nastavit ćemo da pričamo o ovoj školskoj godini, jednom početku i svemu onome što su zapravo izazovi kako za školarce, tako i za cijelu prosvjetnu zajednicu. Eto, hvala što ste dio javnosti Crne Gore ovog jutra upoznali sa dijelom smjernice koje dolaze iz Zavoda za školstvo. Hvala vama, hvala na prilici da pričamo o ovoj temi koja je uvijek interesantna i važna za budućnost. Ja bih htjela ovom prilikom da poželim srećan početak nastavne godine roditeljima, nastavnicima, a onda i đacima. Pa evo sada kažem posebno prvacima, želim da ih na svakom koraku prati muzika. A želim i ovom prilikom da dam podršku muzičkim školama i kolegama iz muzičkih škola koji ponekad nam se zaista čini uz njih da život biva muzika. A muzika je pola života, neki će tako reći. Hvala vam još jednom za izdvojeno vrijeme. Hvala vam.